Ako se ne uspijevaš riješiti boli, vrlo vjerojatno se to dešava zbog ove bitne stvari. Pozdrav, moje ime je Srđan Moravček, fizioterapeut sam iz Zagreba i želim ti pomoći razumjeti ključne aspekte boli. Kada je riječ o dugotrajnim bolovima, mozak ima glavnu riječ, a sve se svodi na sigurnost. Kako bi te zaštitio od nastanka ozljeda ili potencijalne opasnosti, mozak šalje signal u tvoje tijelo koje ti onda interpretiraš kao bol. Dakle, to je zaštitnički mehanizam koji se temelji na jako puno čimbenika, kao što su prošla iskustva, određena uvjerenja, očekivanja, ali pošto smo u konstantnom doticaju i interakciji sa okolinom, onda su tu i senzorni unosi kao što su dodir, miris, njuh, sluh i unutarnji procesi koji se dešavaju u nama. Dakle, svi ti čimbenici utječu na tvoju interpretaciju boli. Zašto? Zato jer mozak konstantno skenira i postavlja pitanje je li ovo sigurno? Dakle, želi se osjećati što sigurnije kako bi ti dozvolio da radiš određene pokrete i radnje. Isto tako sve se svodi na predviđanje. Ljudi koji se dobro kreću su oni koji mogu predvidjeti okolinu bolje nego drugi ljudi. Dakle, ako ti se mogućnost kretanja smanjila, tvoja sposobnost predviđanja vanjske okoline će se pogoršati, a to onda podiže razine prijetnje mozgu i živčanom sustavu. A kada je razina prijetnje visoka, počet ćeš gubiti sposobnost kretanja jer te mozak želi zaštititi od budućih i potencijalnih ozljeda. To je ugrađen mehanizam zaštite i dešava se podsvjesno. I zato mogu proći godine prije nego razumiješ da ti se mogućnost kretanja smanjila. A onda jednog dana, bez obzira da li se desila ozljeda ili nekakva životna situacija, vidiš da se jednostavno ne možeš kretati kao što si se kretao prije i mozak tu govori kada pokušavaš nešto napraviti, hej, dosta je, ne možemo to sada izvesti. I to te onda dodatno može iznenaditi i obeshrabriti. Zato je jako bitno da vježbaš i da se krećeš što raznovrsnije. Tako ćeš stvoriti veći osjećaj sigurnosti i uvježbati mozak da brže i bolje predviđa okolinu. Sve ove stvari možeš pronaći u mom vodiču za upravljanje bolovima, a možeš ga kupiti preko linka koji se nalazi u opisu profila. A ako ne znaš kako krenuti, javi mi se i dogovori besplatne online konzultacije u trajanju od 15 minuta.